Oče, puno sam grišija, a svašta sam radio, ukrasan malo na biciklu, u dućanu sam puno ukrao. Mi želimo sud istinu, želimo cjelovitu istinu, želimo nepatvorenu istinu, ne želimo polovičnu istinu, jer je polovična istina vrlo opasna istina.
Crkva, na izgled sasvim obična građevina, sastavljena od sasvim uobičajenih materijala, od davnih vremena poznatih ljudskome rodu. No, unatoč toj izvanjskoj uobičajenosti, crkva već 2000 uspijeva uvijek iznova iznenaditi ljude svojim nevjerovatnim sposobnostima. O kakvim sposobnostima je riječ? Evo, na primjer, ona ima sposobnost potpuno mijenjati ljudske živote. Oh, happy day. La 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 la. Ona ima sposobnost čistiti od najtvrdokornijih mrlja i nečistoća. La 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 la. Oh, happy day. Oh, happy day. Oh, happy day. When Jesus was. Ona nadalje ima sposobnost zbližavati ljude, stvarati zajedništvo i prijateljstvo. Yes, my sins away. La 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 la. La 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 la. No, crkva ima i čarobnu sposobnost stvarati ljubav. Što to čini crkvu tako posebnom i snažnom? Zasigurno je to onaj koga vjernici u crkvi svakodnevno susreću. To je živi Krist koji i danas djeluje na poseban način preko svetih sakramenata. Vratimo se, dakle, na početno pitanje. Što je to crkva? Ili bolje, tko je to crkva? Ne, crkva nije samo obična građevina. Crkva nisu samo svećenici, biskupi i papa. Crkva, to smo mi, vjernici, slabi, grešni ljudi, a glava nam je Krist.